Hrvatska jedriličarska posada Šime Fantela i Igor Marenić svjetski su prvaci u jedrenju klase 470. Dobro je poznato da su taj sjajan uspjeh naši momci ostvarili u Argentini. A ovim uspjehom uspjeli su razbiti i jednu dominaciju, i to Australca Belčera, koji je držao taj monopol na naslov od 2009. pa eto sve do ove Argentine. Po dolasku u Hrvatsku, fešta za feštom. Jesu li se sada emocije stišale? Od kad smo praktički prošli ciljem meda rejsa, nismo imali minutu slobodnog vremena. Jučer sam baš pisao zahvale svima koji su čestitali, bilo je tu puno ljudi. Stvarno smo sretni i znamo težinu ovog uspjeha. To je zlatna medalja u klasi 470, tehnički najzahtjevnijoj klasi u olimpijskoj godini, taman 5 mjeseci prije Rija. Iznimno vas veseli, odnosno daje nam samopouzdanje da smo na dobrom putu. I idemo dalje, nećemo sad stati. Osvojili smo svjetsko zlato, ali glavni cilj je su olimpijske igre ove godine, tako da idemo dalje na treninge i nećemo sad do Rija sigurno. Šime i Igor su 30-godišnjaci, a iza sebe imaju već sada brojne riznice medalja. Samo na svjetskim prvenstvima 2 zlata, 2 srebra, 3 bronce. Pa mislim da smo u klasi sa najviše medalja. Ovo je znači 12. sa svjetskih, imamo još, ovo je 7. sa svjetskih, imamo još 5 sa europskih. Pobjedom u Argentini, i to na koji način, nad konkurencijom koja je bila brojna, kakve su odgovore dobili? Što to može značiti za natjecanje u Brazilu? Zna se reći da je kao svjetsko prvenstvo jače od olimpijade. Prema to se kaže, jer na svjetsko prvenstvo može doći 3-4 posade iz jake zemlje, tipa mogu doći 2-3 dobra Engleza, 2-3 dobra Francuza. Na olimpijadu može doći samo jedan Francuz, samo jedan iz države. Tako da u tom smislu svjetsko prvenstvo je jače, što, ajmo reći, tu našu medalju čini težom i vrjednijom. Međutim, olimpijada daje onaj drugi pogled, odnosno da je to ipak jedna regata u 4 godine, jedna regata koju svi prate, pritisak je veći nego na svjetskom prvenstvu, ali kažem, nama je ovo svjetsko prvenstvo dobar boost, što se kaže, samopouzdanja. Kada doslovno podelite konkurenciju Argentini u klasi s 470, znači li to da već sada možemo upisati u rubriku medalja još jednu, to upravo u Brazilu, kao što smo rekli, u Riju? Pa ja ne bi baš ubilježio odmah medalju. Naš sport je previše kompleksan i previše faktora utječe da bi se moglo najaviti rezultat. Mislim, mi nemamo ko neki atletski, sprinterski sportovi ili ko veslanje neki rezultat štoperica rezultat koji bi nam garantirao medalje. Znamo kako nam konkurencija stoji, tako da to nemamo, ali znamo da možemo, znamo da smo dovoljno kvalitetni. Prati li vas u savezu? Kako ne, savez prati naravno koliko može i sretni smo što zadnjih godinu dana imamo potporu i sponzora De Marina, koji nam stvarno približava ovaj cilj Rija, naravno. I za kraj, mladi sportaši, još tome uspješni, vrte li se zgodne dame oko njih? Ne znam, ja nekako nemam takva iskustva s tim, nemam problema sa viškom obožavateljica. A ti? Tako nešto, ja sam u sretnoj dugoj vezi, tako da zatvori noći kad napadnu sa strane. I tako mlada, neka mlada ga prođe isto. Isto, nema, moraš zatvori oči.